da igramo europsku i svjetsku ligu, a kao da su nam noge vezane. Samo neka nam se kroz ove oblike koje opterećuju poslovanje, a svi znamo o čemu je riječ, da dovedemo se u poziciju da ravnopravno možemo konkurirati, da poslodavcu se ostavi onaj prostor da uspjeh i rezultat, cijena finalnog proizvoda, a samim tim i konkurentnost, ovisi u najvećoj mjeri o njemu. O njemu, a ne o onim uvjetima i nametima prvenstveno koje on definitivno ne može direktno. Drago mi, zahvaljujem se Huku što ste otvorili ovu temu na ovaj način i što ćemo danas razgovarati o turizmu na ovaj način. Jer drago mi je da ovdje nećemo razgovarati o brojanjem i noćenjem dolazaka, koliko je bilo dobro, koliko nije i tako dalje, nego da ćemo razgovarati o turizmu kao jednoj velikoj, velikoj prilici za budućnost. I ja bih vam odio dati par nekoliko primjera da malo paradigmu turizma pogledamo s aspekta budućnosti, onoga kako smo ga do sada poimali i kako ga poimamo i dalje. Recimo mi u Ministarstvu turizma, evo ja osobno, često imam problema i na institucionalnoj razini da objasnimo što u biti taj turizam jest, odnosno što sve on može biti. I čak smo u prvom dijelu ovdje razgovora danas opet nekako kad smo spomenuli turizam, nekako smo kroz prizmu ovih direktnih turističkih djelatnosti, ali dakle ugostiteljstvo, turizam, smještaj i tako dalje i noćenja dolasci. Međutim, turizam, ono što je rekao u onom svom govoru i ravnatelj uprave gospodin Novak, turizam je jedna gospodarska aktivnost, jedan strahoviti multiplikator koji ima priliku puno toga napraviti za određeno društvo, a koliko je on multiplikator i na koje se sve djelatnosti i sektore on dira i razvija, to ovisi individualno u društvu koje ga razvija.